Evo, lijep pozdrav svima. Da, imamo jedno radno okupljanje, jedno okupljanje koje nam puno znači za ono što nas čeka u četvrtom mjesecu. Imamo 7 dana gdje nemamo utakmicu upravo zbog toga da se posvetimo treningu i treniranju. Koga imamo, koga nemamo od ovih igrača koje ste pozvali, a danas ipak se neće moći pojaviti? Imamo nešto ozlijeđenih, da, tu je Martinović, tu je Mamić, ima problema sa ramenom, Martinović sa leđima, Šipić sa koljenom. To je za sad, to je za sad to. A neki su otpali uoči od poziva, su imali lakih problema. Dolaze novi igrači mjesto njih ili? Ne, evo za sad smo još uvijek na 19 igrača, što nam zadovoljava broj igrača za trening, a sad ćemo vidjeti svakim sljedećim otpadem, ćemo morati ući u njegu dodatni poziv. Imate dosta promjena u prostoru. Imate dosta promjena u odnosu na Europsko prvenstvo i tako. Ima novih igrača koji nisu bili tu, Karačić, Šego. Je, pa apsolutno igrači se dokazuju svojim igrama u klubovima, pratimo njihovu formu koju pokazuju u klubovima. Neki su se nametnuli na ovom prvenstvu koji su bili u drugom ili čak i u trećem nekakvom valu, tako da to sve diktira popis. Samo ako možete u sredinu. Dobro, što se tiče Karačića i Šegeja, znači li ovo da ste uspjeli riješiti s njima sve ono, jer znamo da je postala ona priča da se niste jeste čuli sa Marinom Šegom, je li sad sve izglađeno? Pa to je bilo više priče s te neke druge strane, problema nije. I Karačić isto? Ja, apsolutno. Uh-huh. On kasni samo radi na okupljanju, radi tehničkih problema, jer je u tokom su I promjene su i u obrani isto, Musa je tu. Koji je došao naknadno u Mađarsku. Je, Musa je tu pokazao svojim igrama da zaslužuje poziv, imamo jednu specifičnu situaciju, utakmice, kvalifikacijama gdje nemamo praktički vremena za trening, okupljamo se u ponedjeljak, utorak se ide na put, tako da smo išli u srijedu već utakmice, išli smo nove standardizirane varijante, budući da nismo uspjeli kroz to što ćemo napraviti ono što smo htjeli. Evo već par dana znamo da će Finska biti protivnik Hrvatske u tim kvalifikacijama. Što znate o njima? Vjerujem da su već dobro proučili. Evo da, situacija s Ukrajinom je takva kakva je. Nažalost, nije mogla sudjelovati Ukrajina u kvalifikacijama, ali očekivali jesmo Ukrajina, bila tu lagani favorit, tako da evo, sad je sve usmjereno prema Finskoj, nabavili smo njihove utakmice koje su igrali kroz prošle kvalifikacije. Naravno da je to jedna ekipa koja nije bila dugo, dugo godina na nekakvoj sceni rukometnoj na velikim prvenstvima, tako da ulazimo apsolutno kao favoriti. Čeka nas 6-0-1, čekaju nas mladi igrači, podmlađena ekipa sa jednim trenerom koji je najzvučniji ime u njihovoj ekipi. Evo, mislim da jedan protivnik koji će sigurno zahtijevati našu ozbiljnost, ali sigurno protivnik koji će sigurno utakmica koja će se nas pitati za konačni rezultat.